Evo, zapravo riječ je o tweetu ukrajinskog predsjednika, kaže, odnosno kritizira predsjednika našeg Zorana Milanovića da je više od 100.000 vojnika na granici s Hrvatskom. Milanović ne bi posjet ukrajinskog premijera Zagrebu nazvao šarlatanstvom. To je jučer izjavio. Dobro, te sve Milanovićeve izjave su posljedica ovog sukoba njega i Plenkovića, ali je činjenica da je Andrej Plenković puno krvan kada govori o problemima Ukrajine i, ne znam, odnosu prema Krimu, a ovaj, da nije bio tako puno krvan 90-ih. Tako da, ja mislim da su te njegove izjave vezane i uz Krim i uz Ukrajinu i ta politika Plenkovićeva zapravo vezana uz njegove europske ambicije. Tako da je tu jako, jako je hrabar ovaj, kada govori o Krimu i odnosu, dakle, Ukrajine i Rusije. Bilo bi dobro da je bio hrabriji kad je trebalo. Vi sad opet napominjete zapravo sukob Milanovića i Plenkovića. Koliko se to odražava ili ne odražava na politiku, državu i na narod? Naravno da se odražava. To su dvije najvažnije političke figure u državi. Dakle, nije isto kad ja nešto kažem, ja imam utjecaj kao zastupnik, kad to kaže ili predsjednik Republike ili predsjednik Vlade, ali politički život je dinamičan i ja nisam nikad bio ljubitelj političke korektnosti, dakle, u smislu da ovaj, moraš paziti što ćeš reći, znači, uvijek preferiram istinu. A ovdje ima malo i te osobne netrpeljivosti, tako da mislim da ni ukrajinski ovaj, predsjednik ne bi trebao ovaj, zamjeriti bilo šta, jer ovaj, nije on meta. Meta je Plenković.